U skladu sa članom 8 plana interventnih mjera u slučajevima izuzetne zagađenosti zraka, Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice je zbog uspostave trenda opadanja koncentracije zagađujućih materija u prethodna 24 sata na osnovu rezultata sa mjerne stanice u Lukavcu i prestanka stabilne meteorološke situacije proglasilo prestanak epizode pripravnosti na području općine Lukavac. Zbog očekivane stabilizacije vremena u narednim danima, ministarstvo i dalje upozorava rizične grupe stanovništva za smanjenje kretanja i apeluje za smanjenje korištenja motornih vozila. Također, ministarstvo je obavijestilo Općinsku službu civilne zaštite Lukavac o prestanku epizode pripravnosti, stoji u saopćenju Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona.